Jedan od najpoznatijih božićnih motiva svakako je zvijezda. Poznata je kao Božićna zvijezda, zvijezda repatica ili betlehemska zvijezda. Prema evanđelju po Mateju, ona je dovela mage s istoka da se poklone Isusu, novorođenom kralju. O čemu se radi? Je li to bila prava zvijezda, neki astronomski fenomen, metafora ili propaganda katoličke crkve? ostanite uz lekciju brevis i saznajte odgovor. Odmah na početku moramo reći da postoji desetak teorija o tome što bi takozvana božićna zvijezda trebala predstavljati. Jedni misle da se radi o eksploziji supernove, drugi da se radi o padajućoj zvijezdi, a treći da se radi o grmolikoj biljci lijepih cvjetova. Svi oni misle da su baš oni u pravu, a da su svi ostali totalne neznalice koje pričaju gluposti. Mi ovdje nemamo vremena ulaziti u duboke analize, pa smo izdvojili tek dva odgovora koja se nama čine najzanimljivija. Prvi odgovor. Zvijezda koju su vidjeli magi zapravo je konjunkcija planeta Jupitera i Saturna. Evo o čemu se radi. Simo Parpola nastoji pokazati da se ključ za razumijevanje maga s istoka i zvijezde koju prate ima naći u babilonskoj astronomiji. Naime, stari babilonci bili su, za svoje doba, vrsni poznavatelji zvijezda i nebeskih tijela. Njihovo su kretanje shvaćali kao odras ili znakove božanske dinamike, odnosno djelovanja bogova. Tako je pomrčina mjeseca mogla značiti i skoru smrt kralja, dok je konjunkcija planeta mogla biti znak mjesta iz kojeg će novi kralj doći. Budući da povjesničari općenito drže da je Isus rođen nekad između 4. i sedme godine prije Isusa, onda to znači da potencijalni astronomski fenomen koji je magima bio znak Kristova rođenja treba tražiti u tom razdoblju. Oslanjajući se na arheološka otkrića antičke Babilonije, Parpola kao takav fenomen prepoznaje približnu 11-mjesečnu konjukciju planeta Saturna i Jupitera koja se zbila sedme godine prije Krista. To znači da su kroz 11 mjeseci ova dva planeta, promatrana sa Zemlje, bila relativno blizu jedan drugome i to u čak tri navrata. To prividno približavanje i spajanje možete vidjeti na ekranu. Te tri konjukcije zbile su se u svibnju, listopadu i prosincu. Konjukcija ta dva planeta inače se zbiva jednom svakih 20 godina, ali trostruka konjukcija unutar 11 mjeseci je fenomen koji se smatra par pola događa svakih otprilike 800 godina. Zato nije čudo da su se i sami Babilonci o istom puno raspisali. Pritom nas to da ovdje zapravo govorimo o dva planeta, a ne jednoj zvijezdi, ne treba previše smetati. Naime, kao i mi u svakodnevnom govoru, tako su i Babilonci za svaku svjetlu točku na noćnom nebu govorili zvijezda. Da pa će, čak su i za konstelacije zvijezda jednostavno rekli zvijezda. Što je prostruka konjukcija koja se zbiva svakih 800 godina mogla značiti za Babilonce? pola tumači da Jupiter predstavlja njihova boga Marduka, a Saturn zemaljskog kralja. Konjukcija ta dva planeta bi morala značiti rođenje novog kralja, novog božjeg poslanika. Tome još valja dodati pojavu Marsa, koji se, također gledano sa Zemlje, približio Jupiteru i Saturnu, što bi sugeriralo da će novi kralj doći negdje iz područja Sirije ili Palestine. Ovako par pola kronološki raspoređuje događaje. Magi su tijekom listopada krenuli na 1200 km dug put od Babilona prema Jeruzalemu. Naime, upravo u listopadu je došlo do jedne od tri konjukcije planeta. Odabir Jeruzalema je logičan, s obzirom da se radi o glavnom židovskom gradu i dio je sirijsko-palestinskog područja. Tamo živi kralje, pa je logično ondje se raspitati o novorođenom kralju. Kad su stigli u Jeruzalem, kretanje zvijezda se, gledajući sa zemlje, dakle prividno primirilo. Magi u Jeruzalemu saznaju za Betlehem, a početkom prosinca se događa nova konjukcija te se uskoro opet, privjeno sa zemlje, zvijezde, to jest planeti, pokreću. U tom smislu oni opet vode mage do Betlehema. Jednom kad su stigli u Betlehem, magi su imali dovoljno vremena da se raspitaju za neko novorođeno dijete. Budući da se ne radi o velikom mjestu, relativno se lako moglo saznati tko je nedavno rodio i tako su magi došli do Marije, Josipa i malenog Isusa. Sve ovo zvuči vrlo impresivno i jako zanimljivo. No, je li par pola u pravu? Ima li kakvih dokaza izvan Biblije za ovu interpretaciju? Činjenica jest da su Babilonci imali razvijenu astrologiju, no događaj koji se zbiva svakih 800 godina jednostavno nije mogao biti nešto o čemu su imali ikakvo mišljenje. Naime, teško je za tako rijetku pojavu imati razvijenu astrologiju. Stoga ne čuri da su Babilonci zabilježili kad su vidjeli ovaj fenomen, Dakle, oni jesu zabilježili ovu trostruku konjukciju sedme godine prije Krista, ali to je to. Nisu zabilježili što bi to moralo značiti, a niti imamo ikakav dokaz da je itko od Babilonaca tu pojavu tumačio kao rođenje židovskog kralja ili pak poticaj da se otisne na dalek put prema Jeruzalemu. Naravno, moguće da je netko to ipak tako tumačio, ali za to nemamo baš nikakav eksplicitan dokaz. Također, problem predstavlja i činjenica što se pojava Marsa koji se približava konjukciji Jupitera i Saturna zbiva tek nekoliko mjeseci nakon treće konjukcije. Podsjetimo, jasnija pojava Marsa je ta koja se navodno trebala tumačiti kao dokaz da će se kralj pojaviti na zapadu, u Siriji ili Palestini. To znači da u trenutku kad se pojavila bilo koja od konjukcija Jupitera i Saturna, magi još nisu mogli znati da bi trebali krenuti na zapad. Također, valja dodati i to da trostruke konjukcije nisu baš tako rijetke kako Parpola sugerira. Da pa će. događaju se vrlo često, no tu već idemo van okvira mojih kompetencija. Vratimo se mi s toga Bibliji. Najveći problem predstavlja samo Matejevo evanđelje. Naime, Matej eksplicitno govori o tome da je zvijezda mage vodila do Jeruzalema, a zatim do Betlehema, i to baš do konkretnog mjesta gdje je Isus rođen. Dakle, Matej ne govori da je zvijezda vodila mage samo do Betlehema, nego baš do mjesta gdje je bilo dijete Isus. Podsjetimo, Matej spominje da je zvijezda išla pred mudracima, te se zaustavila povrh mjesta na kojem je bilo dijete. Kako shvatiti ovo povrh? Na svim mjestima u svom evanđelju to povrh ili ponad ili na, Matej shvaća kao nešto izrazito blizu onome povrh čega ili ponad čega se nalazi. Tako možemo čitati o gradu na gori, o haljama na magarcu, o daru na žrtveniku, o onome tko sjedi na prijestolju, o natpisu na križu ponad Isusove glave, o anđelu koji sjeda na kamenu, Jasno da ne zamišljamo grad na gori kao neki grad koji bi bio kilometrima iznad gore. Niti natpis ponad Isusove glave, Inri, zamišljamo kao nešto što se nalazi kilometrima iznad križa. Očito je to za svaki drugi primjer koji Matej navodi. Što ćemo onda zaključiti kad Matej istu riječ koristi za zvijezdu, te piše da se zaustavila povrh mjesta gdje biješe dijete. Hoćemo li zaključiti da se zvijezda zaustavila kilometrima iznad štalice u kojoj je Isus, ili ćemo zaključiti da se zvijezda zaustavila tik iznad same štalice? Ne možemo znati sa sigurnošću, ali budući da na svakom drugom mjestu mate i riječ povrh ponad dna shvaća isto, usuđujem se misliti da bi to i ovdje mogao biti slučaj. Da zvijezda nije ostala visoko na nebu, već se spustila do samog djeteta smatra i Ivan Zlatousti. Dojam dodatno pojačava apokrifno Jakovljevo proto evanđelje u kojem čitamo, zatim ih je zvijezda koju su vidjeli na istoku vodila sve dok nisu stigli do špilje i stala iznad glave djeteta. Tu također vidimo da zvijezda nije nešto daleko u nebu, već je toliko blizu da stoji iznad glave djeteta. Isto se shvaćanje može iščitati u mnogim umjetničkim slikama. Primjerice, sudeći po prvom dojmu, na taj način ova slika prikazuje dolazak mudraca. Tu vidimo da zvijezda nije prikazana kao nešto visoko na nebu, već kao nešto bliže tlu. Sve to pak znači da potragu za zvijezdom ne trebamo tražiti kilometrima iznad naše planete u nekim astronomskim fenomenima. Što bi onda mogla biti ta zvijezda? Povjesničar Dale Ellison daje nam drugi odgovor. Zvijezda je anđeo. Isprava nam može zvučati neobično, da bi se moglo raditi o anđelu, s obzirom na to da su riječi anđeo i zvijezda vrlo različite i s obzirom na to da je evanđelist Matej prethodno jasno govorio o anđelu, a kod maga baš o zvijezdi no evo kako alison razmišlja prije svega alison inzistira na očitom prave se zvijezde ne ponašaju kao ova zvijezda zvijezda koja bi se zaustavila tik iznad bebine glavice spržila bi se oko sebe spomenuti ivan Zlatoustić će također reći da po njegovom mišljenju to nije bila zvijezda već nekakva nevidljiva sila koja je tek izgledala kao zvijezda također zvijezde se ne ponašaju kao vodič pa da malo krenu naprijed pa se malo zaustave pa onda krenu i opet stanu tik iznad konkretne štale nadalje za ljude antike zvijezde nisu bile ono što su zvijezde za nas. Dakle, oni zvijezde nisu smatrali ogromnim vatrenim kugletinama koje su daljene svjetlosnim gorinama od nas, a niti su ih smatrali ogromnim planetima koji reflektiraju sunčevu svjetlost. Zvijezde su za njih zapravo bile živa stvorenja, duhovna bića s nebeskim tijelima. Slično su razmišljanje dijelili i židovi Isusova vremena, a čemu u prilog ide i svjedočanstvo židovskog filozofa Filona – On smatra, da je Bog razporedil stvarenja, a v nebo je stavil zvezde za vsako od kojih se kaže, da ni samo živo bitje, već i um skroz najčišče vrste. Z drugimi rečima, zvezde so živa bitja, pravzaprav umovi. Zato nije neobično pročitati u knjizi o Jobu da su zvijezde klicale, to jest pjevale. Također u otkrivenju eksplicitno stoji da su zvijezde anđeli sedam crkava. Dakle, zvijezde su shvaćeni kao duhovni umovi ili anđeli. Sami pak anđeli u Bibliji znaju služiti kao vodiči. Primjerice, u knjizi izlaska čitamo o anđelu koji je vodio narod do određenog mjesta. Također se, opet u otkrivenju, djelovanje zmaja povezuje s padom zvijezda. Za Luciferas obično kaže da je bio svjetlonoša, a arkanđeo Mihael je također opisivan kao princ svjetla. Prema tome, anđeli su vodiči i mogu biti povezani sa zvijezdama i svjetlošću. Svi ti i mnogi drugi biblijski i vanbiblijski primjeri navode Alisona na zaključak da se magima također ukazao anđeo. Drugim riječima, magi nisu gledali pravu zvijezdu, neku ogromnu vatrenu kugletinu ili planete koji se redovito svakih 800 ili koliko godina nalaze u ovoj ili onoj konjukciji. Pred magima je išao anđeo. On je bio svjetlost koja ih je vodila, ali koju magi u svom poganskom shvaćanju interpretiraju kao zvijezdu. Zato današnji astronomi ne mogu pronaći tu zvijezdu jer ista ne postoji. To je bio jedinstven događaj, pojava Anđela koji, budući da je slobodno duhovno biće, ne slijedi neke obrazce kretanja koje bi fizičari mogli predvidjeti. Radi se o anđeoskom ili božanskom, a ne astronomskom fenomenu. Nije ovakvo tumačenje nikakva novost. Tako u jednom apokrifnom dijelu s početka šestog stoljeća čitamo da se magima ukazao anđeo u obliku zvijezde. Alison zaključuje da je ovdje eksplicitno navedeno ono što je kod Mateja tek implicitno. Kao i u slučaju Parpole, tako i ovaj Alisonov odgovor, iako vrlo zanimljiv i biblijsko-teološki plauzibilan, ima svojih problema. Jedna od ključnih poteškoća je ta da je Anđeo, mage, prvo odveo u Jeruzalem, a tek onda u Betlehem. Zar su Anđelu trebale dodatne upute? Zapravo se čini da je jedina posljedica tog posjeta ovo, Herodov pokolj nevine dječice. Doradna je poteškoća to da unatoč svim paralelama nije isto je nešto zvijezda ili anđeo. Teško se oteti dojmu da Matej ipak misli baš na zvijezdu, a ne na anđela. Kako je Matej htio da shvatimo njegovo pisanje? Sigurno da Matej zvijezde nije smatrao ogromnim vatrenim kuglama ili planetima, ali što su onda za njega bile zvijezde? Jesu li bile neka duhovna bića? Jesu li magi za njega bili konkretne povijesne osobe ili se radilo o slikovitom izražavanju? Katekizam katoličke crkve tumači da ovi magi predstavljaju poganske religije i prvine naroda, koji primaju vijest o Isusu kao Kristu. Za katekizam je poanta Matejeva izvištaja u tome da se naznači kako pogani ne mogu upoznati Isusa i klanjati mu se ako se prvo ne okrenu židovima, to jest starom zavjetu. Da pa će, zvijezda koju su oni vidjeli je Davidova zvijezda koja se spominje u knjizi brojeva. Sve to meni sugerira da Matejev izvještaj ne trebamo shvatiti kao novinarski snimak događaja s terena, već kao književni način izražavanja teološke poante. Toga je Biblija puna, pa recimo čitamo da Isus sjedi zres na Bogu ili da se Bog sedmog dana odmarao. Sve u svemu. Magi bi u tom slučaju predstavljali brojne kršćane iz vremena između 70. i 80. godine nakon Krista, vjerojatno iz puganstva, jer u to vrijeme evanđelje po Mateju vjerojatno nastaje. Ti su kršćani, dok su još bili pogani, imali tek objavu putem prirode, pa su svejedno pokazali interes za evanđelje. Jednom kad su se upoznali s nadnaravnom objavom iz starog zavjeta, prihvatili su Isusa kao kralja i spasitelja, te mu se poklonili. Pritom, ne trebamo odbaciti kao nemoguće da su pogani, nakon prihvaćanja Isusa kao Krista, neka svoja stara otkrića počeli tumačiti u kršćanskom ključu također je moguće da su odranije očekivali neke promjene ili najavu nekih događaja te su ih u tom smislu zvijezde mogle voditi do isusa ili ih pripremiti za prihvaćanje evanđelja s obzirom na brojne sekte struje grupe i grupice te herodovu starost rimsko poganstvo i mesijanistička očekivanja koja su se mogla osjetiti u zraku nema ničeg nužno nemogućeg u ideji da je bilo onih koji su ovu ili onu zvijezdu mogli protumačiti kao najavu nekog mesije ili herodovog zamjenika Matej je taj kompliciran odnos naravne i nadnaravne objave, odnos starog zavjeta i poganskih mitova, odlučio prikazati kroz samo njemu svojstven narativ. Je li pritom bio inspiriran nekim konkretnim događajem koji je držao povijesnim, ili je nastojao sažeti više događaja u jedan, ili pak jednostavno odlučio postupiti potpuno umjetnički, pa sve imamo tumačiti kao jednu veliku metaforu? Nitko ne zna sa sigurnošću. Kako god bilo, Matej je tako pokazao da Isus ispunja starozavitna proročanstva, ali da je Božji plan spasenja otvoren za sve, uključujući i pogane. Što se vama čini? Kako nam valja shvatiti Matejev izlištaj? Svoja razmišljenja napišite u komentarima, a do idućeg puta, sretan Božić!